Mene ne snimi. Njena ljepota je postojana kao uvijek. Bilo kuda, puder svuda. Jutro je svježe, ruksaci spremni, a mi puni energije. Krećemo prema pošta. Još ne znamo što nas čeka, ali znamo da će biti dan za pamćenje. Staza nas vodi preko livada, koraci lagani, a oko nas samo smijeh, šala i sunce koje nas grije. Ovo je ono zbog čega volimo planinarenje. Ekipu, pokret, slobodu. Iznenada, prirodne kamene skulpture, oblici koji isklesao vjetar i vrijeme. Prolazimo kroz njih u tišini, kao da smo zakoračili u neki drugi svijet. Dok se uspinjamo, svaki pogled unatrag ostavlja bez riječi. Planine iza nas, doline pod nama, a nebo kao da je bliže nego ikad. Ovdje se diše punim plućima. I onda vrh, pošta. Stajemo zadihani, ali puni ponosa. Ispod nas se širi Lika, a u daljini dolina Une, moćna Dinara, masiv Troglava, pa čak i vrhovi Velebita na drugoj strani. Pogled koji se pamti, kao da stojiš na granici svjetova. Sjedimo, gledamo, upijamo trenutak. Tišina, vjetar i osjećali smo točno tamo gdje trebamo biti. Na vrhu, zajedno.